Evo izlaze ispod elektrokoške. Polako. Babica je tu, koja operaciju radi do kraja, porod. Babica, imate šta za reći? Nemam niš za reći, evo gled, to će biti još jedno. Nećemo ga dirat. Nazad dođi. Evo, da vidite moje čukane, mjesec dana nakon leženja, da se ne budu jako splašili. Op, ajde. Domaće. To znači vidjeli ste na početku inkubator, jaja, leženje. Evo. Lijepo. Čisto, uredno. Tu sam gajbu ja radio. Samo da složim ove širine, prečke. Znači imam, kao što vidite, 4 gajbe. Znači ove prve dvije njih koristim za najmanje, jer imaju složene, kao što vidite, i žicu uz prečke još u ovoj visini. Ne znam, primjećujete žicu unutra i izvana, da ne bi nešto došlo ih pod aut. Uvijek otrov za miševe raspoređen, jer bolje da oni to jedu nego ovo. Čišćenje, vidite kako imam složeno, znači ispod žice imam, ne se vidi, znači ovaj dio, tako je kao podnica koja se cijela vadi, znači kako oni kakaju, obavljaju nuždu, jel? Sve to lijepo pada tu, tako isto, znači ovo je malo uži rebra, znači dok su malo manje, znači ovi su bili tu dolje prije, a sad kad su najveći, ovo je sad zadnja faza, znači uvijek selim ih, one dve gajbe, znači koliko ih ima, pa je donja gajba ili razdjela između njih, zavisi do glave, to mogu prolaziti kroz riješke, i onda prelaze na ovu širiju. Vidite kad se usporedi jedna i druga koliko je ova širija. Tu je voda, lijepo sve složeno. Tako da evo, to je to što sad vidite gdje su. Ovdje je hrana, znači ja volim se namljeti šrot, spreman da bude, sa smjesom odmah omjer namješan koncentrat. Evo, znači namješan, to lijepo tu stoji, čeka, jednostavno lagano samo hranjenje i čekamo. Sad kroz nekih, ajmo reći, 2 tjedna, možda 3, oni će biti za van. Za van, ne sa kokošima, gdje su mi odrasle kokoši, već jedan poseban prostor imam ograđen, gdje njih stavljam opet, kako bi rekao, do određenog stadija veličine. Znači ovdje trenutno žive kokoši, ovom velikom, i istina ide u ovaj dolje voćar poslije gdje ona japa se srušila, još jedan dio ograđeni, a budete vidjeli poslije gdje idu pipice kad dođe vrijeme. Do tada uživajte. I pozdrav farmeri i farmerice. Evo, ovdje vamo završavamo, kao što vidite sam da okrenemo, završna faza od mojih pilića. Znači ono što je bilo početak, izlazak iz inkubatora, pa malo u gajbi, i ovo je završna faza, mislim završna, ovo je predzadnja faza. Završna faza će biti kad budu spojeni sa kokošima, odraslima. Znači evo ovdje, oni su sad lijepo tu. Ja to zovem bolnica. Znači ovaj mali dio, vidi se koliko je to malo ograđeno. Taj manji dio. Trenutno su tu. Svi su živi. I šta vam kažem ljudi, evo rani izlazak sunca, nema, ne znam, ima 6 sati, nema 6 sati. Šta vam kažem, ako ste novi, ne zaboravite lupiti sub, a svi ostali, ako se svidio video, lupite lajkić i pišite nešto. Evo, to je to što se tiče pilića iz inkubatora, znači buduće kokice, miješane domaće, jasno, vidite, i capana,
i golovratana i svega, 43, mislim da ih je 43, ili 45, više nisam siguran, 43 ili 45, tu ih je, evo toliko, znači, to je to ljudi.